je bio na ledu, bio je igrač Medveščaka na njemu u njegovom prostoru. Vidjet ćemo što će suci odlučiti. Nema gola, uopće neće ni gledati sa snimka, odmah su odlučili da nema gola. Nikako ne uspijeva Medveščak to izbaciti. Ide za Noski, puno je brži. Bravo za Nosko! Bravo za Toma, 1:0 vodi Medveščak 6 minuta prije kraja. Sve je sam napravio Tom Zanoški, oteo je pak na sredini. Čim se odvojio na našoj plavoj liniji, on je jedan možda od najbržih igrača lige. Nažalost, trener mu cijelo vrijeme pokušava staviti to u glavu da je zbilja strahovito brz i da mora koristiti brzinu. Vidjeli ste kako je između plave i crvene već ostavio igrača. Nakon toga između crvene i njihove plave već je ostavio čovjeka za 2 metra. Dakle, to je izrazita kvaliteta. Pogledajte koliko on njemu pobjegne, a krenuli su zajedno. Da, pobjegao mu je dobrih 3-4 metra, evo sad ćete to vidjeti. Dvojica su išla za njim. A krenuli su s istog mjesta. Vrlo lijepo, bravo za Toma Zanoškog, Medveščak vodi 1. Izrazito odgovara Medveščaku, za razliku od Albe, Jesenice i Olimpije, koje su stvarali problem Medvedima sa svojim čvrstom i distributivnom igrom. Ovo mora biti gol! Bravo za Rajana Kinasevića, Medveščak ima 2:0. Kao da su ljudi osjetili, svi su skočili na noge, tražili taj drugi gol i Medveščak ima 2:0. Rajan Kinasević, najbolji strelac Medveščaka, dodaje još jedan na konto. Asistencija je Grega Deja bila, čini mi se, pravovremena. Vidjet ćemo to sigurno još nekoliko puta i ode Medveščak na 2:0. Evo još jedan put od te situacije, ništa tu nije mogao Tomas Henekel, ovdje nije uspio spriječiti dodavanje Brenta Obine, a Rajan Kinasević sad... Srećom greše i Austrijanci, sada će to Morensi, ali kako dodavanje, Trukno za Deja, Dej za Trukna i ima li gola? Ima! Pascal Morensi! Odlično, Dej za Trukna, Trukna nije uspio u prvom šutu i Morensi zabija. 57 sekundi prije kraja prvog perioda, 3:0 ima Medveščak, 3:0, Pascal Morensi koji je dao jednu stvarno pravu sportsku izjavu prije početka ove utakmice, bilo gdje da igramo protiv bilo koje momčadi, za poraz nema isprike. To je jednostavna sportska stvar. Ako ste pravi sportaš u duši, samo ćete tako uvijek reći. Znači, nitko nije kriv osim tebe koji si bio na terenu. Da li je to led, da li je to trava, da li je to bilo koja druga podloga. Samo je to prava istina. Evo još jedan put ove situacije. Dej i Trukno su kombinirali. Pokušaj Slave Trukna je bio blokiran, ali Morensi na pravom mjestu u pravo vrijeme. Otpadak post prednjen u mrežu iza leđa Henekela. I to je 3:0 za Medveščak. Fantastičan prvi period. Još neki... Ovako je to teško i moramo reći da, kažem, da cijelo vrijeme pričamo o... Evo prilike za kontru, kako dodavanje! Naglić! Malo je predaleko otišao. Naglić, odlično, čuva Naglić. Evo gola! 4:0 vodi Medveščak. Jako važan gol. Točno 6 minuta prije odlaska na odmor i to sa igračem manje. Ako se ne varam, ovo je već 7. ili 8. ove sezone koji je Medveščak zabio sa igračem manje na ledu. Da, 7. Zaslužuje Serbić, tamo je prekinuo akciju, krenulo je desno za Noški, ako se ne varam, za Naglića. Na kraju je došao Serbić tamo i Naglić nije uspio, došao je preduboko. Prošao je golmana, sve je dobro napravio, međutim nije uspio pogoditi gol i odlična asistencija. Kako su ovdje ispali Austrijanci, trojica stoje i gledaju. Iz drugog plana se ubacio, skroz okolo je otišao Sertić, ubacio se iza njihovih leđa i sjajno pogodio. Svaka čast. Golman nije imao svoju palicu i to je na najbolji način. 6 do kraja, 4:0. 25 sekundi do povreda kažnjeg igrača, evo ove situacije. Tu je jednostavno morao zakočiti nosilo.
šteta, nije... Koren je uspio zaustaviti. Evo prilike i bravo! Kakva asistencija Deja! Fantastično! Fantastično je! Simulirao je udarac i nakon toga dodao do truhna. Da, fantastičan vlažnjak. Ovo je najbolji završetak na cijelu utakmicu, nakon svega što se dogodilo. Nakon vrhunske prve trećine, nakon odlične druge koju smo uspjeli se sačuvati sa igračem manje, dati gol sa igračem manje, potvrditi rezultat i sada, nakon svega što je bilo provokacija od strane Salzburga, zabiti gol. To je najbolja stvar koja nam se dogodila. Da, fantastična reakcija. Evo bila Grega Deja koji je onako nategao, napravio sve snage. Domen je već legao, gledao gdje će pucati, on je samo poslužio trukno. Fantastično dodavanje, fantastično nešto. Ovo je lijepo se gledati, evo. Stvarno sjajna akcija. Trokno upisuje... Napokon smo ga dočekali. Pružio nam je pomoć u svim trenucima kada je bilo teško, ali ovo je protiv dvostrukog prvaka, je ovo specifična stvar. Pustili su gol, tako je. Pustili su gol, što znači 0 na kontu Roberta Kristana. Velika stvar i dočekujemo Filak u nedjelju. Nadam se da ćemo pokazati igru kako smo danas prikazali i da će onda i našim navijanjem i dobrim željama prema njima i napraviti sve za njih što je najbolje. A oni nama vraćaju na ovaj način. Ovo je najviše vidjeti na smjenu Kristana. Fantastičan njegov.